Budući ustaški poglavnik Ante Pavelić rodio se u hercegovačkom mjestu Bradina kod Konjica 14. srpnja 1889. Hercegovac po rođenju podrijetlom je bio iz Senjskog zaleđa na Velebitu, na razmeđi Like i Primorja. Otac Mile Pavelić bio je iz Krivog puta, a u Bradini se te 1889. zatekao sa svojom obitelji kao poduzetnik na gradnji pruge Sarajevo-Mostar. Mati, Mara, rođena Šojat, bila je također iz Krivog puta. Nedugo po njegovu rođenju, obitelj se iz Bradine preselila u bosansko mjesto Jezero kod Jajca, gdje je mali Ante odrastao u većinskoj muslimanskoj sredini. Tamo je pohađao i muslimansku vjersku školu Mektep. U toj je sredini upijao njezine priče i običaje, što je utjecalo na njegovo stajalište prema Bosni i bosansko-hercegovačkim muslimanima. Ustaško ime, koje je kasnije nadjenuo svojoj organizaciji, izravno je povezivao sa bosanskim ustašama iz 1878. odnosno sudionicima muslimanskog otpora austro-ugarskoj okupaciji te zemlje. Isticao je i da je ustaška pjesma, svojevrsna himna ustaške organizacije, bila zapravo prerađena pjesma ustaša iz godine 1878. Iako je razmjerno brzo otišao iz Bosne, njezina muslimanska kultura i običaji ostali su trajno u njemu. Gimnaziju pohađa najprije u Travniku, a nakon toga u Senju i Karlovcu. Pred Prvi svjetski rat, Pavelić je došao u Zagreb, gdje je počeo studirati pravo. Tu se upoznaje s pravaškim pogledima, a osobito su ga privlačila stajališta tadašnje Čiste stranke prava i njezina osnivača doktora Josipa Franka. Studij je završio 1915. stekavši naslov doktora prava. Stranci, tada Stranka prava, od 1919. Hrvatska stranka prava, HSP, pristupio je još tijekom Prvog svjetskog rata da bi ubrzo postao njezin istaknuti dužnosnik. Ta se stranka, kao i Pavelić, ogorčeno suprotstavljala ujedinjenju sa Srbijom i kao glavni cilj isticala uspostavu neovisne Hrvatske države. I obiteljski je Pavelić bio povezan sa strankom i njezinim idejama. 1922. oženio se Marijom, Marom Lovrenčević, s kojom je dobio troje djece, kćeri Višnju i Mirjanu, te sina Velimira. Marijin otac Martin Lovrenčević bio je poznati novinar i pravaš, pristaša ideja i politike doktora Josipa Franka. Tijekom 20. Pavelić je obnašao niz dužnosti u javnom i političkom životu. Tako je početkom 1921. sudjelovao u osnivanju Hrvatskog radničkog saveza, sindikalne organizacije hrvatskih radnika koja je djelovala do 1945. Pravaški Zagreb izabire ga 1922. za gradskog zastupnika. Staleške i narodne probitke grada Zagreba zastupa i brani sve do siječnja 1927. kada se njegova djelatnost znatno proširuje. Te godine naime izabran je za oblasnog zastupnika, a 11. rujna 1927. ponovno mu Zagreb izriče puno povjerenje i izabire ga za narodnog zastupnika. Kao zastupnik u Narodnoj skupštini Kraljevine SHS izabran je na listi Hrvatskog bloka koji su činile HSP i Hrvatska federalistička seljačka stranka, nekadašnjeg pravaša i predsjednika ratnog jugoslavenskog odbora doktora Ante Trumbića. Već u prvom nastupu u Narodnoj skupštini Kraljevine SHS istaknuo je da sudjelovanje Hrvatskog bloka u parlamentarnom radu Narodne skupštine ne znači da to faktično stanje priznajemo i odobravamo. Naprotiv, Hrvatski blok će svim zakonskim sredstvima raditi da se odnošaj hrvatskog naroda iz temelja izmijeni uspostavom hrvatske državne samostalnosti. U tom razdoblju HSP i Pavelić legalno djeluju u sklopu tadašnje države, pa su redovito sudjelovali u izborima na svim razinama i nastojali su uspostaviti suradnju s drugim strankama, i to ne samo hrvatskim.
Tijekom službenog puta u Pariz u lipnju i srpnju 1927. prvi put uspostavio kontakte s talijanskim političkim krugovima. Tada je izrazio želju da Italija u budućnosti pomogne hrvatska nastojanja za uspostavom slobodne hrvatske države. To je izneseno u poznatoj promemoriji koju je početkom srpnja 1927. predao talijanskim političkim krugovima. U tom je razdoblju Pavelić bez uspjeha pokušavao uspostaviti kontakte s mađarskim vlastima. Sve to upućuje na postupni prelazak s uglavnom legalnog političkog djelovanja u domovini na traženje vanjske pomoći za uspostavu samostalne Hrvatske. Tomu su vjerojatno pridonijele i tadašnje prilike u zemlji koje su pogodovale daljnjoj radikalizaciji političkog života. Njih dobro ilustrira Pavelićev nastup u Narodnoj skupštini u proljeće 1928. Tada mu je jedan srbijanski zastupnik dobacio laku noć, na što je on odgovorio: gospodo, ja ću biti sretan kad vam bude mogao reći laku noć. Biću sretan onda kad vam svi Hrvati uzmognu reći laku noć i hvala vam na ovakvoj zabavi kakvu smo imali s vama. Nadam se da ćete uostalom i vi biti sretni kad ne budete ovdje imali Hrvata. Na političkoj pozornici u zemlji temperatura sve više raste. Napetosti su kulminirale kada je 20. lipnja 1928. srpski radikalni poslanik Puniša Račić ranio i ubio više hrvatskih narodnih zastupnika u Narodnoj skupštini. Tom je prigodom teško ranjen vođa hrvatskog naroda Stjepan Radić, koji je kasnije i preminuo od posljedica atentata. Atentat je učinio apsurdnim svaki daljni pokušaj hrvatskih zastupnika da sudjeluju u radu Narodne skupštine. Zbog toga su svi zastupnici SDK i Hrvatskog bloka napustili skupštinu, zanijekavši legalnost i valjanost njezina rada. Kriza se nastavila produbljivati, no istodobno je došlo do zbijanja političkih redova i brisanja stranačkih razlika. Tako već 3. kolovoza 1928. zastupničkom klubu SDK pristupaju i zastupnici Hrvatskog bloka doktora Ante Pavelića i doktora Ante Trumbića. Pavelić je, poput većeg dijela hrvatske javnosti, držao da je zločin izvršen na hrvatskim narodnim zastupnicima smišljen i pripravljen i da će posljedice ovog krvavog zločina biti velike i teške. Njegov tajni rad postaje mnogo intenzivniji, a temeljio se na suradnji s mladeži HSP-a, organiziranoj u redovima Saveza Hrvatske pravaške republikanske omladine SH-PRO. Ta je suradnja došla do izražaja u kasnu jesen 1928. kada se prišlo osnivanju organizacije pod nazivom Hrvatski domobran. Hrvatski domobran osnovan je u Zagrebu 1. listopada 1928. na način za koji su osnivači držali da će vlastima biti prihvatljiv, no one su ipak zabranile njegovo djelovanje. Ta je organizacija trebala prikriti svoju pravu djelatnost i ilegalno povesti borbu za svoje ciljeve svim sredstvima, pa i oružjem. Predviđeno je uniformiranje članstva, a i priprema za oružanu borbu. Ime Hrvatskog domobrana u javnosti je širio istoimeni list, čijih je 6 brojeva objavljeno od polovice studenoga do kraja prosinca 1928. Hrvatski domobran bio je podvrgnut oštroj cenzuri državnih vlasti, koja je znala zaplijeniti veliki dio njegova sadržaja. U tom je razdoblju Pavelić nastavio i javno djelovati u sklopu HSP-a, pri čemu se izdvaja članak pod naslovom 10 crnih godina, objavljen u stranačkom listu Hrvatsko pravo. U njemu je naveo da je glavni uzrok teškog stanja u kojem se nakon 1918. našao hrvatski narod odricanje od hrvatskoga državnoga prava i pristajanja uz jugoslavenstvo. Proglašenje diktature kralja Aleksandra 6. siječnja 1929. potpuno je prekinulo pravaško javno-političko djelovanje, a rijetki pojedinci i malobrojne skupine nastavili su i dalje ilegalno djelovati. Uvodeći diktaturu, kralj je uputio manifest mome dragome narodu Srba, Hrvata i Slovenaca, u kojem je proglasio ukidanje Vidovdanskog ustava i raspuštanje Narodne skupštine, te uvođenje neposredne kraljeve vlasti. Uveden je strašan teror kojim se nastojalo suzbiti svako oporbeno djelovanje, a nijekana su i nacionalna prava hrvatskog naroda. Režim se oslanjao na organe državne represije i na brojne jugoslavenske nacionalističke i velikosrpske organizacije koje su ga podupirale.
Pritom su se svojom okrutnošću isticale poluvojne četničke organizacije i nekoliko režimskih terorističkih organizacija. One su u Hrvatskoj počinile brojne zločine, kao što su bili ubojstvo doktora Milana Šuflaja 1931. i teško ranjavanje Mile Budaka godinu kasnije. Teror i činjenica da su mnogi bili prisiljeni otići u emigraciju, Paveliću su ubrzo omogućili da u inozemstvu okupi brojne pristaše, što je bilo temelj za organiziranje ustaške organizacije. Zbog toga početke ustaškog djelovanja treba promatrati kao reakciju na teror koji je vladao u domovini. Pavelić je otišao u emigraciju u noći 19. siječnja 1929. Preko Sušaka je prešao na talijansko područje i odmah proslijedio za Beč. Po dolasku u Beč, Pavelić nije namjeravao konkretno politički djelovati, no stjecajem okolnosti to se je ipak dogodilo. Uspostavio je naime kontakte s predstavnicima makedonskih emigranata, VMRO, da bi ubrzo on i njegov bliski suradnik Gustav Perčec dobili poziv da posjete Bugarsku i tamo se sastanu s predstavnicima emigrantskog makedonskog nacionalnog komiteta. Najznačajniji događaj tijekom toga posjeta bilo je donošenje poznate Sofijske deklaracije 20. travnja 1929. kojom je uglavljena suradnja s makedonskim emigrantima. U njoj je naglašeno da im nemogući režim kome su podvrgnute Hrvatska i Makedonija podjednako nalaže da koordiniraju svoju legalnu djelatnost za izvojištenje slobode te potpune nezavisnosti i Hrvatske i Makedonije. Posljedice toga posjeta bile su odlučne za daljnji tijek Pavelićeve djelatnosti. Tada mu je potpuno onemogućen povratak u domovinu. Jugoslavenska je vlada prosvjedovala kod Bugarske, a u srpnju iste godine pred Državnim sudom za zaštitu države povela protiv Pavelića i Perčeca veleizdajnički proces. Na njemu su obojica osuđeni na smrt zbog onoga što se dogodilo prigodom posjete Bugarskoj. Istodobno se Paveliću ispriječila i nemogućnost trajnog povratka u Austriju, da bi se naposljetku zajedno sa obitelji smjestio u Italiji i u njoj živio sve do travnja 1941. U toj zemlji često mijenjao prebivališta i živio pod lažnim imenima, što upućuje na želju Italije da u inozemstvu ne bude kompromitirana zbog javne potpore nezadovoljnicima koji rade protiv susjednih zemalja. Ime koje je tada često koristio bilo je Antonio Serdar. Uspostavom veza s talijanskim vlastima u Italiji se postupno počela oblikovati mreža Pavelićevih pristaša. Ipak je sigurno da tijekom 1929. još nije ustrojio ustašku organizaciju, iako mu se, zbog terora diktature, mnogi Hrvati pridružuju u emigraciji. Ustaško ime kao ime organizacije pojavljuje se pod kraj proljeća 1930. na zaglavlju lista Ustaša, koji je Pavelić tada počeo izdavati u Italiji. Pojam Ustaša bio je tada u širokoj uporabi u hrvatskom jeziku, ponajviše u značenju ustanika i revolucionara. Od tada do travnja 1941. postoji ustaška organizacija Ustaša, Hrvatska revolucionarna organizacija UHRO, na čijem čelu stoji dr. Ante Pavelić kao njezin poglavnik. Nešto kasnije su u Argentini i SAD-u te nekim europskim zemljama, ponajprije Belgija, među hrvatskim iseljenicima i radnicima osnovane javne i masovne organizacije hrvatskog domobrana, kojima je na čelu stajao Pavelić kao vrhovni starješina. Istodobno, postojanje UHRO-a i organizacija hrvatskog domobrana s Pavelićem na čelu kao poglavnikom i vrhovnim starješinom, te istim temeljnim ciljem uspostava nezavisne hrvatske države i programskim dokumentom ustaško-domobranska načela, pokazuju da je bila riječ o jednom pokretu ustaško-domobranskom. UHRO je razvijana kao vojnička organizacija, čije vojno djelovanje trebalo pomoći uspostavi nezavisne hrvatske države. Zbog toga su njezini pripadnici smješteni u ustaške vojne logore u Italiji, gdje su živjeli vojničkim životom pripremajući se za planirane borbe. Zapravo je bila riječ o jednom logoru, čije su postojanje talijanske vlasti nastojale držati prikrivenim i koji se razmjerno često premještao, uglavnom zbog opasnosti da ga razotkriju jugoslavenski agenti. Programsko-organizacijski temelj djelovanja UHRO-a bio je niz dokumenata koje je sastavio i objavio sam Pavelić 1932. i 1933. Među njima se isticao Ustav Ustaše. U njemu je naglašen revolucionarni karakter organizacije,
pri čemu je njezina glavna zadaća bila da oružani ustankom, revolucijom, oslobodi ispod tuđinskog jarma Hrvatsku. U drugim dokumentima ustaša je definiran kao revolucionarni borac. Na to upućuje i izgled ustaškog znaka koji se prvi put pojavio na zaglavlju lista Ustaša 1930. Među krakovima plavog slova U položena je srebrna ručna bomba iz koje izlazi crveni plamen, goruća bomba. U sredini bombe položen je mali hrvatski grb s početnim srebrnim poljem. Goruća je bomba posuđena iz talijanskih i francuskih revolucionarnih tradicija prve polovice 19. stoljeća, što također upućuje na Pavelićevo shvaćanje vlastite organizacije kao revolucionarne. Revolucionarnost ustaške organizacije trebala se ogledati ponajprije u rušenju Jugoslavije i uspostavi Hrvatske države svim sredstvima, pri čemu se ponajprije mislilo na oružanu borbu koja je izjednačena s revolucijom. Najcjelovitiji ustaško-domobranski idejno-programski dokument koji je progovorio i o unutarnjem uređenju buduće Hrvatske države i društva jesu ustaško-domobranska načela iz 1933. godine. U skladu s osnovnim državotvornim ciljem pokreta, u većem broju točaka govorilo se o prirodnom i povijesnom pravu i o potrebi hrvatskog naroda da uspostavi nezavisnu hrvatsku državu. Jedan od rijetkih programskih elemenata koji su bili razrađeni bile su ustaško-domobranske koncepcije o opsegu i granicama buduće hrvatske države. Prema Pavelićevoj koncepciji, koja se uvjetno može označiti službenom, buduća je Hrvatska država trebala obuhvatiti područja Banske Hrvatske s Međimurjem, Dalmacije i Bosne i Hercegovine u granicama koje su postojale do 1918. a na Jadranu su kao granice određene tadašnje jugoslavenske granice prema Italiji. U jesen 1932. pokušalo se ograničeno vojno-gerilski djelovati, zbog čega je došlo do organiziranja manjeg pothvata na području Velebita, poznatog i pod nazivom Velebitski ili Lički ustanak. Neumjerena reakcija jugoslavenskih vlasti i snažna ustaško-domobranska promidžba poslije su napuhali razmjere toga pothvata s vojnog stajališta, on je bio sasvim nevažan, no važni su bili njegovi promidžbeni učinci. Pavelić i pripadnici ustaško-domobranskog pokreta smatrali su da su u borbi za rušenje Jugoslavije dopuštena sva sredstva. Zbog toga su rano počeli razmišljati o uklanjanju kralja Aleksandra. Prvi ozbiljan pokušaj atentata na njega zabilježen je u prosincu 1933. u Zagrebu, kada je kralja spasila samo neodlučnost atentatora Petra Oreba. Taj neuspjeh nije pokolebao Pavelića, te je nastavio vrebati sljedeću priliku. Ona se pojavila s najavom posjeta kralja Aleksandra Francuskoj u listopadu 1934. Pavelić i Juhro su u suradnji sa VMRO-om i očito uz znanje talijanskih vlasti pripremili atentat na kralja prigodom njegova iskrcavanja na francusko tlo. Ona je tada razoružana i internirana na otok Lipari, a dr. Ante Pavelić zatvoren je u torinskoj tamnici, iako nije neposredno sudjelovao u izvršenju atentata. U zatvoru piše svoja politička razmišljanja, roman Lijepa plavka, a iz toga perioda ostali su i neki njegovi crteži. Atentat je izravno utjecao na slabljenje dotadašnjeg diktatorskog režima u Kraljevini Jugoslaviji, što je omogućilo polaganu obnovu političkog života u Hrvatskoj. To je pogodovalo oživljavanju rada HSS-a, a omogućilo je rad i proustaškim elementima. U razdoblju od 1935. do travnja 1941. glavnina ustaškog i proustaškog djelovanja bila je u domovini. A Pavelić je nakon oslobađanja iz tamnice početkom 1936. mogao održavati tek povremene kontakte s pristašama iz domovine. Razočaran talijanskom politikom koja ga je napustila, on je tada bio sklon ideji povezivanja s Njemačkom kao silom koja je zagovarala reviziju mirovnih ugovora i promjenu odnosa u Europi. Zbog toga je napisao raspravu pod naslovom Die Kroatische Frage, hrvatsko pitanje, kojom je pokušao pridobiti njemačku naklonost i pomoć. Stvarnost pokazuje da je tada njemačka politika bila zainteresirana za održavanje dobrih odnosa sa Jugoslavijom. Zanimljivo da je nedugo iza te rasprave, već 1937. Pavelić napisao knjigu Strahote zabluda, komunizam i bolševizam u Rusiji i u svijetu, koja je bila namijenjena talijanskoj javnosti. Nakon što se pojavila u talijanskim knjižarama, sljedeći dan
svi su primjerci zaplijenjeni. I inače, krajnje ograničena ustaška djelatnost u Italiji u ožujku 1937. dobila je težak udarac sporazumom Ciano-Stojadinović, koji je bio prekretnica u dotad iznimno lošim talijansko-jugoslavenskim odnosima. Nešto povoljniji uvjeti za ustaški rad u Italiji nastupili su tijekom 1939. a napose od početka 1940. godine. To je bilo izravno povezano s padom predsjednika jugoslavenske vlade Milana Stojadinovića, kojega su talijanske vlasti smatrale jamcem dobrih odnosa između dviju zemalja. Zbog toga talijanska strana ponovno počinje razmatrati planove o rušenju jugoslavenske države, što je u središte pozornosti ponovno dovelo doktora Antu Pavelića. O tome svjedoče njegovi tadašnji razgovori s talijanskim ministrom vanjskih poslova, grofom Ciano. Za zaključiti je, njemački nacisti trajno su podupirali opstanak Jugoslavije, a talijanski fašisti su mijenjali svoje planove. Jedino je Pavelić isključivo želio ostvarenje nezavisne Hrvatske. Nakon Beogradskog prevrata od 27. ožujka 1941. Treći je Rajh odlučio napasti i uništiti Kraljevinu Jugoslaviju. Njemci su pretpostavili kako bi njihova nastojanja da zauzmu i stabiliziraju dotadašnje jugoslavensko državno područje moglo biti olakšano ukoliko bi uspostavili suradnju s lokalnim elementima. U tom su sklopu pokušali iskoristiti hrvatsko nezadovoljstvo Jugoslavijom. Nadali su se da bi HSS, kao prava predstavnica hrvatskog naroda, te njezin predsjednik dr. Vlatko Maček, mogli prihvatiti uspostavu neovisne hrvatske države, pa su u početku ignorirali predstavnike domovinske ustaške skupine. Njemci su ustaše držali skupinom minornog političkog utjecaja i snage, a Pavelića talijanskom figurom. Tek nakon što je Maček odbacio bilo kakvu suradnju s Njemcima, njemački zaslanik u Zagrebu odlučio je pružiti potporu domovinskoj ustaškoj skupini. To je naposljetku i omogućilo toj skupini da uslijed jugoslavenskog vojničkog sloma njezin vođa, pukovnik Slavko Kvaternik, 10. travnja 1941. proglasi uspostavu NDH u ime ustaškog poglavnika dr. Ante Pavelića. Ulazak njemačke vojske u Zagreb stanovnici su dočekali sa oduševljenjem nakon najnegativnijih iskustava života u jugoslavenskoj zajednici. Herunter mit dem serbischen Adler. Bilo je očito da Italija računa na propast jugoslavenske države i na ustašku skupinu predvođenu Pavelićem kao čimbenikom u budućim događajima. U tom se je sklopu 29. ožujka 1941. sastao i sa Mussolinijem. Istodobno su ustaški emigranti okupljeni u mjestu Pistoia i ponovno ustrojeni kao vojna postrojba, a Pavelić i najbliži suradnici su uz neposredne pripreme za željeni i slavodobitni povratak u domovinu mogli tek promidžbeno djelovati putem jedne talijanske radiopostaje koja je stavljena na raspolaganje. Kao vođa netom proglašene države još je jednom posjetio Mussolinija da bi nedugo nakon toga s njegovim odobrenjem krenuo ka Hrvatskoj u pratnji ustaških emigranata. Pavelić je hrvatsko-talijansku granicu u pratnji ustaša emigranata prešao 13. travnja 1941. a u Zagreb je ušao pod okriljem noći 15. travnja 1941. i preuzeo vlast kao poglavnik ustaškog pokreta i novostvorene države. Uskoro mu se u Zagrebu pridružuje i obitelj. Časni, poštovani, poglaviti, velemožni, ugledni i plemeniti, mudri i obzirni, ljubljeni i vjerni. Svojim otpisom od 11. veljače 1942. godine, broj 802, sazvao sam Hrvatski državni sabor, glavni državni grad Zagreb, na dan 23. veljače 1942. godine, uspostavljajući tako teško stečena nezavisna država Hrvatska ostane osigurana za buduća pokoljenja i za sva vremena i da nikada više našom zemljom tuđin ne zagospodari. Vaša je najveća dužnost raditi da se naša nezavisna država Hrvatska izgradi unutra čim prije i čim bolje, tako da ona bude dostojna predaje hrvatskog naroda,
da bude pravi dom hrvatskog seljaka, pravo i zdravo sredstvo u službi cijeloga naroda. Vama je dužnost poraditi sa drugim narodima koji su dobre volje, a napose s našim velikim prijateljskim i savezničkim narodima, naša država i naš narod bude trajno u najvećem prijateljstvu i uzajamnosti živio na opću sreću čovječanstva i novog svijeta koji se stvara i u kome želimo dostojno, časno na opću korist živjeti. Prepun sam nade da ćete vi u potpunom dostojanstvu, svjesni dužnosti prema narodu i državi, spremno i oduševljeno u požrtvovnom radu koji vas čeka svoje državljanstvo ispuniti. Neka svemogući spusti svoj obilni blagoslov na vaš rad, rad za čast i za sreću hrvatskog naroda i za nezavisnu državu Hrvatsku. NDH je službeno proglašena 10. travnja. Međutim, vrijedi zabilježiti da se jugoslavenska vojska počela raspadati odmah nakon osovinskog napada, ponajviše zbog nesposobnosti njezina vodstva, demoraliziranosti srpskih vojnika i nezadovoljstva vojnika nesrba. Rezultat toga bilo je i otkazivanje poslušnosti 108. pukovnije u Bjelovaru, gdje je 8. travnja 1941. proglašena Hrvatska država. NDH se nastojala uklopiti u osovinski novi poredak ili novu Europu, pa je pokušala uspostaviti unutarnje uređenje koje bi bilo u suglasju s onim u Trećem Rajhu i fašističkoj Italiji. Zbog toga je uvedena jednostranačka totalitarna vladavina s Ustašom, Hrvatskim oslobodilačkim pokretom, kao jedinom dopuštenom političkom organizacijom. Sve ostale stranke i političke organizacije bile su zabranjene i raspuštene, uključujući i HSS. Priličan broj prije rata istaknutih Hrvata bio je nepravedno progonjen i zatvaran, iako su mnogi od njih htjeli surađivati na izgradnji države. To se osobito odnosi na brojne članove HSS-a koji nisu željeli pristupiti ustaškom pokretu. Sam predsjednik stranke, dr. Vlatko Maček, bio je nekoliko mjeseci zatvoren u logoru Jasenovac da bi nakon toga ostatak ratnog razdoblja proveo u izolaciji i internaciji kao stvarni ustaški zatočenik. Dr. Ante Pavelić je istodobno bio poglavnik pokreta i državni poglavar, te je bio apsolutni gospodar svojega totalitarnog režima. U skladu s tim položajem bilo je stvaranje i promicanje Pavelićeva kulta ličnosti. Njegov je lik bio opće prisutan, a predstavljan je kao otac domovine i hrvatskog naroda koji mu zbog velebnih dijela koje je učinio mora biti vječno zahvalan. U Pavelićevu čast pišu se pjesme, modeliraju kipovi poput ovoga Augustinčićevog, slikaju slike Ante Kaštelančić i drugi. Formalno je državna vlada. Prvu vladu imenovao je Pavelić 16. travnja 1941. bila glavnom ustanovom izvršne vlasti, no sve važne odluke donosio poglavnik. U veljači 1942. sazvan je na zasjedanje Hrvatski državni sabor, no nije imao nikakvog utjecaja na razvoj unutarnjih prilika. Od kraja 1942. godine sabor se više nije sastao. Na unutarnje stanje u NDH ključno su utjecali odnosi sa velikim saveznicima Italijom i Njemačkom. Obje su zemlje bile totalitarne diktature, pa ne začuđuje izravno ustaško preuzimanje ideoloških obrazaca nacionalsocijalizma i fašizma. Odnosi s fašističkom Italijom od početka su bili opterećeni italijanskim teritorijalnim pretenzijama prema hrvatskoj obali, italijanskim nastojanjima da nova država potpuno pripadne njihovoj zoni utjecaja. Njemačko-talijanskim sporazumima bilo je predviđeno da NDH potpuno uđe u tu zonu talijanskog. Njemačka je strana na sjeveru zemlje ipak zadržala i svoje vojničke postrojbe i ustanove, čime je taj dio NDH ostao izvan talijanske zone utjecaja. Usto njemačka nazočnost tijekom 1941. nije bila odviše vidljiva u javnosti. Iako nema dvojbe da su njemački predstavnici, ustanove i postrojbe raspoređene u sjevernim dijelovima države imali snažan utjecaj na unutarnje stanje i politiku. U
tom je razdoblju hrvatska javnost bila ponajprije zabrinuta zbog odnosa s Kraljevinom Italijom, te pozorno pratila pregovore o određivanju nove hrvatsko-talijanske granice. Bojazan je bila opravdana zbog toga što je tragičnim rimskim ugovorima od 18. svibnja 1941. NDH bila prisiljena Kraljevini Italiji odstupiti najveći dio hrvatske obale. Na temelju tih ugovora je Italija anektirala područja Sušaka i Čabra, otoke Krk i Rab, cijelo Zadarsko zaleđe, područja Biograda i Šibenika, grad Trogir, Kaštela, grad Split, otoke Čiovo, Šolta, Korčula i Mljet, te dio Konavala i Boku Kotorsku. Odredbe o zajedničkoj hrvatsko-talijanskoj upravi grada Splita i okolice, te otoka Korčule, talijanske su vlasti ignorirale, te su u stvarnosti ta područja bila izvrgnuta pod talijančivanju i fašističkom teroru. Rimski ugovori i gubitak značajnih hrvatskih područja na Jadranu izazvali su šok u Hrvatskoj. Treba reći da je jedini javni prosvjed koji se dogodio u NDH bio povezan upravo s tragičnim granicama određenim tim ugovorom. Naime, na sam Božić 1941. došlo je do spontanih prosvjeda u Zagrebu u kojima su sudjelovali ne samo brojni građani, nego i pripadnici ustaškog pokreta, domobranstva i mnogi drugi. Prosvjednici su klicali Hrvatskoj Dalmaciji, a zaustavio ih je tek kordon redarstvenika. Bilo kako bilo, kasnije Pavelić optuživa ne samo za predaju hrvatskih zemalja Talijanima, nego još i više zato da su nove granice bile zapravo svojevrsno plaćanje duga Talijanima. Prema tim je optužbama Pavelić odavno prodao Dalmaciju Talijanima i samo je čekao da dođu na vlast i izvrši svoje prije preuzete obveze. Prema nekima je i već spomenuta promemorija iz 1927. bila sjeme rimskih ugovora, iako im njezin sadržaj ne daje za pravo. Ona je doduše išla na ruku uspostavi talijanske dominacije, te je predvidjela osnivanje talijanske mornaričke baze u Boki Kotorskoj, no njezin sadržaj bio je ponajprije usmjeren pri dobivanju talijanske pomoći za uspostavu hrvatske neovisnosti. Pavelićevi razgovori s visokim talijanskim dužnosnicima početkom 1940. te pod kraj ožujka i u prvoj polovici travnja 1941. pokazuju da se zalagao da sva hrvatska područja na Jadranu u sklopu tadašnje Kraljevine Jugoslavije dođu u sklop hrvatske države. Talijanima je vrlo općenito obećavao uspostavu bliskih veza hrvatske države s Italijom, pri čemu je nastojao izbjeći prihvaćanje jasno određenih rješenja i uvjeta. On se u razdoblju svojeg emigrantskog ustaškog djelovanja vrlo jasno odredio o području buduće nezavisne hrvatske države. Sve to ipak upućuje na zaključak da su za granična rješenja iz rimskih ugovora ponajprije krivi uvjeti koji su vladali tijekom travnja 1941. Unatoč naznakama njemačkog nezadovoljstva talijanskim namjerama da odredi nove granice na hrvatsku štetu, Njemci su ipak poštovali činjenicu da je NDH pripadala zoni talijanskog utjecaja. Prema tome je više nego li upitna mogućnost dobivanja njemačke potpore u rješavanju graničnih pitanja s Italijom. Stvarno je na jednoj strani stajala velesila Italija, čije su oružene snage okupirale velik dio hrvatskog područja, pri čemu je cijela hrvatska obala bila u željeznom zagrljaju talijanske vojske. Sve je ostalo na pregovaračkoj umješnosti i snalaženju njezina novog poglavnika. On zbog toga i snosi odgovornost za njihov tragičan sadržaj, no činjenica je da mu je manevarski prostor zbog odnosa snaga bio više nego malen. Usporedba novih granica s talijanskim iredentističkim željama te činjenica da se do zadnjeg trena žestoko pregovaralo o sudbini Splita upućuje na otpor koji je Pavelić pružao talijanskim pretenzijama, no govore i o njegovoj nemoći da im pruži uspješan otpor. O njegovoj želji da nova država zadrži bar formalnu neovisnost govori i činjenica da je odbacio brojne prijedloge talijanskih dužnosnika da se sklopi talijansko-hrvatska carinska, monetarna i personalna unija. Hrvatska država bi prema njima bila nominalno neovisna, a u stvarnosti bi vlast bila predana Talijanima. NDH je dakle na Pavelićevo zalaganje formalno zadržala sve ovlasti da ustroji vlastiti gospodarski sustav i vodi vlastitu gospodarsku politiku. Prijedlog da Hrvatska postane kraljevina, čiji bi kralj postao član vladajuće talijanske dinastije, prihvaćen je. No, u stvarnosti, to nikada nije provedeno. A kakva je bila Pavelićeva unutrašnja politika?
Dio odgovora na to pitanje treba potražiti u odnosu novog režima prema HSS-u i onim istaknutim Hrvatima koji nisu pripadali vladajućem ustaškom pokretu. Takvo je djelovanje prema svim neistomišljenicima od početka stvaralo veliko nezadovoljstvo među samim Hrvatima, što je s vremenom mnoge potaknulo da se pridruže partizanskom pokretu i snagama koje su radile na rušenju NDH. Još su teže bile posljedice Pavelićeve politike prema Židovima i Srbima. Politika prema Židovima je dobrim dijelom bila posljedica njemačkog pritiska, ali i ustaške želje da NDH čim prije postane prava članica novog europskog poretka. Zbog toga su izravno kopirane i nacističke antisemitske postavke, a pod kraj travnja 1941. donesene su prve zakonske odredbe protiv Židova. One su bile temelj rasnog zakonodavstva uvedenog po uzoru na Treći Rajh. Slični zakoni provedeni su i u svim zemljama koje su bile pod Trećim Rajhom. Ubrzo su uspostavljeni koncentracioni logori za one čiju je rasnu, vjersku ili političku pripadnost režim doživljavao kao prijetnju. Najveći i najvažniji bio je zloglasni koncentracioni logor Jasenovac, u čijem je sklopu djelovao i logor Stara Gradiška, koji je postojao od ljeta 1941. do kraja travnja 1945. Prema najnovijim istraživanjima javne ustanove spomen područje Jasenovac, u njemu je ubijeno ili zbog mučenja i strašnih životnih uvjeta umrlo oko 73.000 ljudi. Primjena rasnih zakona rezultirala je smrću oko 18.000 Židova. To je 75-80% ukupnog broja Židova s područja NDH. Većina je ubijena u Jasenovcu ili su deportirani u Auschwitz. U slučaju Židova pojavljuje se jedan u nizu hrvatskih apsurda. Postavlja se pitanje kako se ovo moglo desiti ako se zna da je jedan od ideologa HSP-a, dr. Josip Frank, bio Židov. Da su mnogi članovi te stranke također bili Židovi, jednako kao i neki časnici hrvatske vojske. Židovskog podrijetla bilo je i nekoliko žena visokih ustaških dužnosnika, uključujući i Mariju Lovrenčević, Pavelićevu ženu. Ustaški pokret nije bio antisemitski, nego antisrpski. Međutim, rezultati primjene njemačkih rasnih zakona destruirali su židovsku zajednicu na teritoriju NDH. Nažalost, mnogo
političku djelatnost zabranio, pa i samo spominjanje hrvatskog imena. Godine 1945. hrvatski je narod, ne njegovom krivnjom, opet slobode i nezavisnosti lišen, te se nalazi sada pod tuđinskom i komunističkom tiranijom, koja na isti način i opet iz Beograda sve poduzima kako bi hrvatski narod posve istrijebila, pa i sam narodni osjećaj iz njegove svijesti iskorijenila. Da bi tu svoju nakanu doista i postigla, beogradska je komunistička vladavina bila zaigrala igru tobožnjega otpada od Sovjetske Rusije i međunarodnog komunizma, kako bi slobodne narode zavarala i pomoć dobivala da se održi na vlasti i uništi hrvatski narod, koji nije samo borac za svoju slobodu, nego je ujedno najveći i neopozivi neprijatelj komunizma kao takovoga. Bezbožni i zločinački komunizam nametnuje svoju tiraniju i svim ostalim narodima u istočnoj i jugoistočnoj Europi, te se i svi oni za borbu spremaju, a hrvatski oslobodilački pokret je u slogi i suradnji sa njihovim rodoljubima i borcima. Suze ucviljenih majka i nevine dječice rose poharanu hrvatsku zemlju, a njihovi vapaji boli odjekuju cijelom domovinom, te dopiru i do naših srdaca i zovu nas da se čim bolje i čim pospješnije spremimo za konačnu borbu, koja će te suze otrti i tiraniju iz domovine odstraniti, te kao i godine 1941. nezavisnu državu Hrvatsku uspostaviti. S Božjom pomoći taj će dan sigurno doći. Neka živi hrvatski narod, živila nezavisna država Hrvatska, slava borcima koji su za nju svoje živote dali. Za dom spremni. Komunistička Jugoslavija nekoliko puta je zahtijevala Pavelićevo izručenje. Iz različitih razloga to nije realizirano. 10. travnja 1957. je do danas neotkriveni jugoslavenski agent na Pavelića izvršio atentat i teže ga ranio u mjestu Lomas del Palomar. Koncem 1957. preko Čilea Pavelić odlazi u Španjolsku, u Madrid, gdje provodi posljednje godine života. Iz Madrida kontaktira s istomišljenicima raspršenim širom svijeta. O tim kontaktima postoji sačuvana bogata korespondencija. Pavelić ne djeluje javno, živi uglavnom obiteljski, povučeno, a to je očito bio i dio njegovog dogovora sa Španjolskom, koja mu je dala mogućnost da tamo provede zadnji dio života, ali mu nije dala državljanstvo. Doktor Ante Pavelić umro je u Madridu 28. prosinca 1959. u 70. godini života. Pokopan je na najstarijem privatnom groblju u Madridu.